Hans Christian Andersen. Djevojčica sa šibicama. Stegla zima. Vani je padao snijeg i već se smračilo. Došla je večer. Posljednja večer u godini. Po studeni mraku išla je ulicama siromašna djevojčica. Gologlava i bosonoga. Kad je pošla od kuće, imala je papuče, ali kakve koristi od njih? Bile su prevelike. Nosila ih je nekoć njezina majka, toliko velike da ih je sirotica putem izgubila kad se uklonila ispred dvojih kola, što su klopočući projurila pokraj nje. Jednu papuču više nije mogla naći, a drugu je uzeo neki dječak i pobjegao. Rekao je da će mu jednoga dana, kada bude imao djece, dobro poslužiti za koljevku. I tako je djevojčica hodala bosa, a njezine nožice pomodrile su od studeni. U staroj pregači nosila je mnogo šibica, a jedan svežnjić nosila je u ruci. Cijelog dana nitko nije ništa kupio, nitko je ne dade ni novčića. Dršćući od hladnoće i gladi lutala je dalje, sva tužna i žalosna, jadna djevojčica. Snježne pahulje padale su joj na dugu plavu kosu, što se u krasnim uvojcima spuštala niz vrat. Ali o tome sada nije mislila. Svi prozori bili su osvjetljeni i ulicom se širio divan miris gušće pečenke. Silvestrovo je i ta misao ponese djevojčicu. U putu između dviju kuća, od kojih je jedna malo više izlazila na ulicu, sjede i ščučuri se. Primaknula je nožice bliže, no uza sve to bilo je još hladnije. Kući nije smjela, jer nije prodala ni jedne šibice i nije imala ni novčića. Otac bi je sigurno istukao, a osim toga, kod kuće nije ništa toplije. Stanovali su tik pod krovom, no kroz nju je zvištao vjetar, premda su najveće pukotine začepili slamom i krpama. Ručice joj se gotovo ukočile od hladnoće. Ah, i jedna bi je šibica ugrijala. Kad bi je samo mogla izvući iz svežnjića, kresnuti o zid i na njoj ugrijati prste. Izvuče jednu. Kres. Kako je praskala i plamtjela. Topao, svijetli plamen, poput cvijećice, kad je nad nju nadnjela ruku. Svjetlost je bila čudesna. Djevojčici se učini da sjedi pred velikom sjajnom peći, blještavih mjedenih nožica i mjedenih ukrasa. Kako se vatra razgorjela i kako divno grije. No plamen utrnu i peći nesta, a ona ostade s ogorjelom šibicom u ruci. I drugu je kresnula u zid i ona zaplamtje, a kad svjetlost pade na zid postan proziran poput tanka vela. Vidjela je ravnu sobu, gdje bijaše stol prostrt s nježno bijelim stolnjakom, pečena guska, nadjevena jabukama i suhim šljivama, zamamno je mirisala. I što je još ljepše,
guska skoči s tanjura i, onako s nožem i vilicom u prsima, zagega po podu prema djevojčici. Ali u to se šibica ugasi i pred njom osta tek debeo, vlažan zid. Upali djevojčica sljedeću šibicu i nađe se pred prekrasnim božićnim drvcem. Bilo je još veće i raskošnije od onog bora što ga je kroz staklena vrata vidjela kod bogatoga trgovca. 1000 svjećica gorjelo je na zelenim granama, a šarene sličice, poput onih u izlozima trgovina, gledale su dolje na nju. Djevojčica podiže obje ruke u vis, a šibica se ugasi. Božićne svjećice uzdizale su se sve više i više i ona ugleda prave sjajne zvijezde. Jedna od njih pade i ostavi dug, vatren trag na nebu. Netko je sada umro, pomisli djevojčica, jer joj je pokojna bakica, jedina koja prema njoj bijaše dobra, govorila da kad padne zvijezda, neka duša odlazi k Bogu. Još jednu šibicu kresnuo zid. Ponovno sve oko nje postade svjetlo i usred svjetlosti stajaše njezina bakica, blistava i blaga, puna ljubavi. Bakice, uskliknu dijete, uzmi me sa sobom. Znam da ćeš nestati kad šibica utrne. Nestaćeš kao što je nestalo i tople peći, divne pečene guske i velikoga, prekrasnoga božićnog drvca. I brzo kresne sve preostale šibice iz svežnjića da što duže zadrži baku. A šibice zasjaše takvim sjajem da je bilo svjetlo kao usred dana. Nikada baka nije bila tako lijepa i divna. Uze djevojčicu u naručje i njih dvije u sjaju i radosti poletješe visoko, visoko, gdje nema hladnoće, gladi ni straha. Bijahu s Bogom. U kutku, skutrena uza zid, sjedila je u rano jutro mala djevojčica crvenih obraza, sa smiješkom na usnama, mrtva, smrznuta u posljednju večer stare godine. Novogodišnje jutro svanulo je nad malim mrtvim tijelom što je, ukočeno i hladno, držalo šibice od kojih jedan svežnjić bijaše izgorio. Htjela se ugrijati, govorili su ljudi, a nitko nije ni slutio kakve divne slike vidjela i u kakvu je sjaju sa svojom bakom otišla u novogodišnju radost.